radosne vijesti pogledajte. Za svetoga Tudora u okrugu blagoslovljen novoizgrađeni vrtić. Doktorica Zdenka Čorkalo, hrvatska književnica i umirovljena splitska anestezijologinja, o dobroti kao vertikali, o velikim ljudima koji ne priječe rast drugima, o patnji koja se ne zaboravlja, o vjeri i Božim darovima. Poštovani gledatelji, dobro vam večer, gledate radosnu vijest. Mještani okruga, osim lijepoga krajobraza, mogu se pohvaliti dobrom infrastrukturom. Nakon što su dobili svoju školu, nedavno je blagoslovljen novoizgrađeni vrtić Kadujica, koji će na radost roditelja biti besplatan. Župa Svetoga Karla Boromejskoga u okrugu proslavila je blagdan svoga zaštitnika Svetoga Tudora i dan općine Okrug, misnim slavljem ispred župne crkve Uzvišenja Svetoga Križa, koje je predvodio splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Naslovnik župe Sveti Teodor, koji se u narodu zove Tudor, bio je sve do druge polovice 19. stoljeća, kada ga je zamijenio Sveti Karlo Boromejski. Sveti Tudor, rimski vojnik, obraćenik, ranokršćanski svetac i mučenik, o njegovom životu ne znamo previše. Međutim, ono što znamo jest to da je bio zbog svog ispovjedanja Krista utamničen, bio je u tamnici i u toj tamnici mu se javio anđeo koji mu je rekao: Tudore, ne uzimaj više hrane jer ćeš blagovati nebesku hranu u kraljevstvu nebeskom. I tako, evo, on je podnio to mučeništvo za vjeru u Krista i zapravo časti se kao zaštitnik župe Okrug. Dugi niz godina zapravo od tamo negdje 9. stoljeća, on je ranokršćanski svetac, on je prisutan na ovom području i prije nego što je nastala zapravo župa Okruga, bio naslovnik župe sve tamo negdje do kraja 19. stoljeća, kad je na njegovo mjesto došao Sveti Karlo Boromejski, današnji zaštitnik župe. Aktivni ste član župe, evo, na koji način sve sudjelujete u pastoralu župe? Pjevam u crkvenom zboru, a nekad kad je potrebno i sviram, također na usluzi sam župniku za što god treba. Voditeljica mješovitoga župnog zbora je Manuela Bareta Buličić, koja je napisala okrušku rič, ričnik okruškog govora. Uvijek mi je drago došao Svetog Tudora ovdje, jer zapravo dvostruko slavimo gospodina pjevanjem, pisma mi je u srcu i duši i volim ovo što radim. Inače sam po struci sasvim nešto drugo, inženjer građevinarstva, radim u splitskoj Elektrodalmaciji, a korijeni moji su svi odavde. Prezime Bareta, uz ostala prezimena je baš Fetivo okruško prezime. Okruška rič, ričnik okruškog govora već je imalo izdanje 2015. godine, kako nam je nesretna pandemija ova koronavirusa zaustavila sve, uskoro izlazi drugo dopunjeno izdanje, očekujemo ga uskoro, pripremam i par zbirki pjesama koje pišem i na okruškom govoru i na hrvatskom književnom jeziku, tako da mogu reći da imam dosta zanimacija i na poslu, a i privatno ono što me veseli, nekakva mi odreći hobija ili tako nešto. Postoji jedna molitica koju je moja pokojna baba Matija govorila kad bi bilo vrijeme pri dneveru, pa bi ona počela ovako: križ gre po nebu, za njim diva Marija, ka je sinka rodila, donila je diva svakoga cvića, biži, biži i rudice, mater ti je poganica, od svetog Ivana prokleta, sveti Ivan konja jaše. Neke tradicijske vrijednosti su se sačuvale, no nažalost ne puno toga, veli nam gospođa Radić, koja je 30 godina radila kao odgajateljica u vrtiću. To su vam stari običaji, ko bi to sve nabroja, samo šta se ono reče, bolje izgubiti selo nego običaje, ali kod nas je to stvarno se izgubilo dosta toga. U svojoj je propovjedi nadbiskup Barišić govorio o čudnoj i čudesnoj ljudskoj povijesti, ispunjenoj progonima i nepravdama, ali i milosnim Božjim djelovanjem. Ohrabrio je vjernike da ih gospodin ne ostavlja same u njihovim poteškoćama, nego dolazi k njima, mijenja odnose i daje pravo osuđenome, ugnjetavanome i progonjenome. Oni koji su stvarno mislili da imaju moć prolaze, odlaze s te pozornice povijesti jedan za drugim i postaju ne samo promašeni, prazni, nego anonimni, istaknuo je između ostaloga nadbiskup Barišić. Na oltaru su bile moći Svetoga Tudora, pred kojima su se vjernici poslije mise kratko zaustavili i pomolili. Potom je upriličeno otvaranje i blagoslov dječjeg vrtića Kadujica.
Pa evo, danas ćemo blagosloviti ovu zgradu, a sama djeca će negdje od 1.12. koja su tu u ovim drugim prostorijama u općini Okrug prijeći u ovu zgradu, a od 1.1. tu počinje nova samostalna ustanova Dječji vrtić Kaduica. Ovo je zgrada, znači prva zgrada vrtića u općini Okrug, demografska politika je ovdje dobra i natalitet i broj rođene djece je dosta dobar, tako da smo evo jako sretni što ja mislim da ćemo vrlo brzo morati početi razmišljati o područnom nekakvom prostoru. Imat ćemo 4 odgojne skupine, jednu jasličnu, vjerojatno 2 10-satne i po 2 poludnevne, a zapravo sve zavisi o potrebama roditelja. Otprilike negdje za od 70 do 80 djece je ovaj prostor predviđen. Župa ima negdje oko 3.500 stanovnika. Ove godine smo dobili samostalnu školu, do sada smo bili područna škola pod gradom Trogirom. Do ove školske godine imamo i samostalnu školu od nekih 220-30 đaka, nisam baš sad siguran. A evo i danas na blagdan Svetog Tudora, kada je naš nadbiskup ovdje s nama, blagoslovili smo i naš vrtić, dakle nismo više ni područni vrtić Trogiru, nego evo blagoslovili smo ovu novu zgradu koja prima nekih 70-80 djece. Ove godine, evo sada je 11. mjesec, imali smo 27 krštenja, a bilo je 16 provoda, tako da smo evo u plusu i nadam se da ćemo tako nastaviti dalje. Drago mi je da ovdje ljudi, znači evo posebno evo, u općini, bode računa da unaprijede život ove zajednice, a to mogu jedino kroz obitelj, kroz otvorenost novom životu. Evo mi odrasli nismo imali mogućnosti odgajati se u vrtićima, odgajali su nas roditelji koliko su mogli, ali evo naš vrtić je bio djed i baka, ali vjerujem da je danas potreban vrtić, evo već djeci maloj, da na neki način socijaliziraju se za uloge kasnije, da ne budu egoisti, da budu više solidarni. I za druge strane, da ako su samci ili ako nemaju nego brata ili sestru, da otkriju da postoji jedna širina zajedništva, ljudskosti, a drago mi je da se u ove vrtiće uvodi i ova duhovna, religiozna dimenzija, koja je vrlo važna, evo, od prvih koraka, da bi bio čovjek cjelovit, jer čovjek nije samo imati, čovjek je i biti. Ukoliko ugradi u sebe smisao i na svoj način ostvaruje jedan osmišljen život, onda je blagoslov za društvo. Stanovništvo Okruga sada ima svoju školu i vrtić, a ono što posebno raduje roditelje je da će vrtić biti besplatan. I po tome bi općina Okrug mogla biti primjer drugima u hvale vrijednoj mjeri pronatalitetne politike. Uoči dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje razgovarali smo s doktoricom Zdenkom Čorkalo, hrvatskom književnicom, umirovljenom anesteziologinjom i dragovoljkom Domovinskog rata. Govorila nam je o dobroti kao vertikali, o velikim ljudima koji ne priječu rast drugima, o patnji koja se ne zaboravlja, o vjeri i Božim darovima. Doktorica Zdenka Čorkalo, umirovljena splitska liječnica, anesteziologinja, široj je javnosti poznata po svojem spisateljskom radu, autorica je 10 knjiga, romana i zbirki proze o Domovinskom ratu u kojem je s kolegama u sanitetu spašavala ranjenike prateći ih od prvih crta bojišnice i djelujući u 8 ratnih bolnica u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Ti su njezini eseistički zapisi zapravo sjećanja na događaje ljude u okolnostima rata. Doktorice Čorkalo, dobro nam došli. Hvala vam što ste me pozvali. Nedavno ste objavili svoju 12. knjigu Beti iz Rijeke. To je u biti osobna ispovijest o dobroti koja vas je pratila tijekom studija medicine u Rijeci. Knjigu sam napisala kao svjedočanstvo jednoj vrlo skromnoj, sićušnoj, maloj ženi u čijem potkrovlju sam ja stanovala kao student medicine 70. godina prošloga stoljeća. U tim 70. godinama oni koji su malo stariji sjećaju se, dakle to je bilo Hrvatsko proljeće i
problemi sa studentima, sa državom, sa obračunima nekima. I ta gospođa je meni toliko bila dobra, meni i svima onima kojima je trebalo kad su studenti izbačeni iz domova, kad su prognani, kad im je oduzeto pravo studiranja, kad nisu imali kud, kad nisu imali što. Dakle, ona je takva osoba da ja koliko god, a imam puno godina i puno sam raznih ljudi obašla, ja nikad nisam vidjela siromašniju ženu. Da, zapravo skromniju, možda tako je bolje reći. Skromniju, a koja bi čuda činila o toj te skromnosti, ali pretpostavljam da smo i mi bili tada skromni, kad se ta njezina skromnost nas uopće nije dojmila. I zapravo poanta je prvo da ja nađem svoj mir, jer ja ne mogu reći da sam se ja mučila to pisajući, nego je to moja autobiografska, znači ispovijest, u svakom slučaju pokazujući ljudima da se može biti dobar sa vrlo malo. U knjizi spominjete brojne važne ljude koji su utjecali na vašu duhovnu formaciju tijekom studija medicine u Rijeci. Koje su karakteristike tih velikih ljudi? Dakle, uvijek se govorilo, ja sam kao mlada slušala, da se ne može veliki ljudi, znači značajni ljudi od formata, da je s njima teško, da se s njima ne može, da ti oni priječe puda. Ja sam svjedok tada, a i cijeli moj život, da je s velikim ljudima, to se ne govori s bogatim ljudima, nego govorimo o velikim ljudima, veliki ljudi ne stvaraju sjenu. Ne priječe ti rast, ne smetaju ti da se pojavi još jedan čovjek koji će biti velik. Oni su zapravo meni bili uzor. To su tri velika i značajna teologa Riječka, a ja sretna što sam u tom periodu bila tu na tom mjestu i mogla se s njima družiti. To je Ante Kresina, veliki bibličar hrvatski. To je Marijan Jurčević, dominikanac, jedno čudo od čovjeka. I to je fra Emanuel Hoško sa Trsata. Dakle, oni su svaki na svoj način obogaćivali moj život i zapravo ja nisam i ne mogu reći da sam i ne sjećam se da sam sve zapamtila, možda nisam sve ni razumjela, jer kad ti imaš 20 godina potpuno ti druge su koncepcije životne, ali sa 20 godina ti mladost nije uvijek prednost. Mladost koji put zakoči saznanja i stavi neku granicu, ali ja sam sve pamtila, ja imam tu neku osobnost pamćenja, ja sam sve zapamtila, čini mi se puno toga zapamtila i poslije to zapamćeno ugrađivala u svoj život. U Rijeci ste upoznali i Splićanku, katoličku novinarku Smiljanu Rendić. Da, Smiljanu Rendić, to je isto Božja jedna milost bila. Smiljana Rendić, Splićanka, nisam imala pojma, ja sa 20 godina ništa nisam znala da je ona tu i ko je ona i uopće. A prije toga sam godinu radila u Njemačkoj da bi zaradila za te prve dvije godine studija, dakle ništa nisam znala. Ali kod Dominikanaca se bila oformila 70. godina, 71. jedna studentska skupina mladih katoličkih intelektualaca koji su pod imenom Sinaksis. Evo, i ja sam nekako bila u tom njihovom društvu, a oni su bili u društvu opet sa Smiljanom Rendić. To je jedno čudo od žene, jedno čudo od čovjeka, jedna intelektualka po meni, ona inače jedini nositelj zlatnog pera otkad postoji Glas koncila, jedna obrazovana, vrlo pristojna, širokog duha, duhovnosti i ona je sve rado davala. Znači kad ti neko da novaca, meni to ništa. Mislim, isto ti riješi nešto, ali kad ti da duhovnu jednu razinu, sve podigne na visoku duhovnu razinu. Ti možeš samo pamtiti tu razinu. Ja sam gledala u nju kao u otvorenu enciklopediju. Kad je ona se doduše, ona se jedina i usudila u to teško doba Hrvatskog proljeća napisati članak izlazak iz genitiva ili drugo Hrvatsko proljeće.
Dakle, za tu pisanu riječ ona je osuđena vremenskom kaznom zatvora. Kasnije na brojne intervencije raznih ljudi izvanka, njoj je preinačena presuda, tako da je ona prognana iz novinarstva i uopće prognana iz praktičnog života, što je naravno emocionalno ju je rušilo, a poslije i materijalno. Zaključak je naš bio da se htjelo pokazati, evo ovako će završiti ljudi koji su briljantnoga uma, ali su na krivoj strani. 4 desetljeća radili ste težak posao liječnice anestezijologinje. Od toga ste 5 godina bili liječnica u Domovinskom ratu. O stradanjima ljudi, o boli, o patnji, o strahu, ali i o hrabrosti što ste doživjeli, napisali ste brojne knjige, kako kažete, da se ne zaboravi, da se ne zaboravlja nasilu. Da, to me uvijek nerviralo i zapravo mi je išlo i danas mi ide na živce kad te nasilu uvjeravaju na nešto, a kad te uvjeravaju u tom dramatičnim trenucima, znači kad neko izgubi svoga, ko može razumjeti crninu koju nije nosio? Ja mislim teško, ali zašto se ti upućuješ u to tumačenje crnine koju nisi nosio? Ja sam napisala, kad ti vidiš u koloni sjećanja ženu u crnini sad, ili negdje drugdje sa 2 bedža na sebi zakačena, na kojem su 2 mladića, to su njezina 2 sina, koje ona još nije pronašla. Šta ti toj osobi možeš reći i šta možeš napisati? Da ti je žao, da joj se ispričavaš, da ti je krivo, da su to bila takva vremena, da su kriva vremena, a ne oholi, monstruozni i pohlepni ljudi. Šta, ajde se stavi ti u njezinu kožu. Ma ko želi zaboraviti svoje dite koje je imalo 20 godina kad ga je razapelo, kako se to može uopće nagovarati nekoga? Znate, ja sam jedan tužni svjedok tih događanja. Nisam opijena ni čašću ni vlašću. Jedino što poštujem u sebe, a i u druga, ponos, jer sam zapravo nisam se skrila, nego sam se otkrila kad je se stvarala Hrvatska država. I sa ovakvom rečenicom bi trebalo početi svako napuhavanje ovih koji imaju sada 30-40 godina, koji naravno nisu morali sudjelovati jer nisu ni mogli. Ali ti si tako danas obahaćen i ti si tako danas okrunjen svim častima i materijalnim i funkcijama, da je se potpuno izgubilo šta se, kako je stvarana država. Ne di si ti bio. Ja svako od toga od 30 godina pitam di su ti bili roditelji kad se stvarala država Hrvatska. Di su ti bili otac i mater i baba i dida? Gotovo. E sad, naravno da je to sad kaže, pa to je prošlo. Kome je to prošlo? Ja mislim, prođe, ja uvijek pričam i pitam, prođe li ono što prođe? Ma naravno da ne prođe. Naravno da ni ne treba u tome stalno živjeti i time započimati sve dane života svoga. Ali kad ti ispred sebe ugledaš tako nešto, a na svakom koraku, svaki hrvatski branitelj, neka je bio jedan dan, u taj jedan dan je mogao poginuti. Ti nisi bio niti jedan dan. Kaže tako, nije me dopalo, o tom potom šta te dopalo. Dakle, ja nisam zato da se izlistava sudjelovanje, boravke i tako, sve dok neko ne krene, onda ga uopće ne štedi. Kažete da iskustva, darovi nisu vaši, odnosno da su vam darovani. Iz vas progovara sigurnost, vjera. Pa ja mislim da, a nema što ja tu misliti, to je toliko evidentno, da ti je Bog dao, i to sve piše, to u pismu sve piše, ja nisam izmislila ništa. Znači, On ti je dao darove, možeš ih zakopati, otkopati, ali možeš biti i nesvjestan tih darova. Ja nisam ovo Boga molila pa izmolila, nego je Bog meni lijepo unaprijed dao da mogu vjerojatno pretrpiti što god. Više uopće ne molim Boga da mi pomogne, nego samo molim Boga da me spasi. Jer pomoć je, ja mislim, više, malo je da ti pomogne. Toliko je
uzavrelo sve oko nas, da molim Boga samo Bože spasi me, Isuse spasi me, pa na koji god ti način, ili da me nema ili da me ima, ali ako je da me ima, da me korisno ima. Prigoda je da vas kao liječnicu upitamo o ovoj pandemiji koja je zahvatila svijet i o odgovornome ponašanju s kojim svi moramo pridonositi da nam bude bolje u ovoj teškoj situaciji. Što mislite vi o tome? Ja se toliko odmah naljutim na to. Odmah se naljutim jer. Ovo je nas zadesilo kao i rat. Jedna druga vrsta na jedan drugi način. Kad je došao rat, ja to svakome pričam, dakle, u ratu postoje pravila. Bilo je tisuće i tisuće hrvatskih vojnika, a samo neki su bili zapovjednici. Dakle, šta je on znao kad ga je poslala gore na Vještić goru ili ne znam, na Dinaru ili pitao on sada gore kako je tamo i ja moram sad o toj planini sve znati. Dakle, ja mislim da je sada u ovom trenutku nije važno koliko ti znaš, koliko mi svi drugi znamo koji se ne bavimo time, ne govorimo samo o doktorima, nego i ostalima znanstvenicima, mi se ne bavimo time. Ti si dobio preporučeni zadatak koji se temelji na milijunima umrlih, na desetinama milijuna oboljelih u svijetu i kod nas. Znači, nije sad rat samo u Americi, nego u nas i u svijetu. To se zove pandemija. Ti sad imaš razoputit u svojoj glavi da je ovo vrijeme posluha i discipline. Ti imaš sve posluša što su ti rekli. Znači, distanca, znači maska i što manje ljudi. I na taj način ćemo sačuvati jedan drugoga i sebe. I sebi drage ljude. Jučer sam imala jedan susret jednog mladog čovjeka koji je bio buntovan. Ma, mladosti pripada to jedno neposluh, buntovništvo, on će nekako. Međutim, ovo su krvava vremena. I on je tako buntovan, dolazio svakakav, šta će maska, šta će ovo ono. I na kraju mu oboli njemu najdraža osoba, jer nema roditelje, njegov djed. Smrtno bolestan, molio je, nema posjeta, nema ovoga onoga, molio je na neki način da on se prijavio kao pomoćni radnik u bolnici, trajno, dokle god je ovo stanje, samo da bi njega vidio. I on je umro. Tu ispovijest, to tek mi se mora slegnuti da je to napišen tako kako je on meni ispričao. I sad vidi, šta će ti sve pravljenje važin, hrabrost, oholost, nepriznavanje. Ostao si bez drage osobe, tu će ti biti trajna rupa. A s druge strane, osvijestio si u sebi da si možda mogao to izbjeći. Da si ga mogao poštediti kako je on s ljubavlju gojio tebe, ti si mogao sada s ljubavlju poštediti njega. A nije ti dano. Doktorice Čorkalo, hvala vam na ovome razgovoru i nemojte prestati pisati. Neću. Evo, ovo je sljedeća priča. Hvala vam. Hvala vama. Stručni skup za vjeroučitelje Splitsko-makarske nadbiskupije i Hvarske biskupije bit će upriličen u subotu 21. studenoga o temi Zdrav duh u zdravome tijelu, korelacija katoličkoga vjeronauka i tjelesne zdravstvene kulture. Zbog važećih mjere zaštite od zaraze koronavirusa, stručni skup će se održati online preko Zooma. Gospod zdravlja svoju nebesku zaštitnicu i istoimena Splitska župa svečano slavi u subotu 21. studenoga. Središnje misno slavlje u 11 sati u crkvi Gospod zdravlja u Splitu predvodi splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić. Jutarnje mise toga dana svaki su sat vremena od 6 do 10 te od 15 do 20.30. Sveta ispovjed je u samostanu od 5.30 do 12 sati i od 14 do 21 sat. Istoga dana Makarska će proslaviti svoga zaštitnika Svetoga Klementa. Misno slavlje u 18 sati i predvodi splitsko-makarski nadbiskup monsignor Marin Barišić. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Gledajte nas i sljedećega puta u isto vrijeme. Lijep pozdrav!